Nalazimo se na Filozofskom fakultetu u Zagrebu, na Croatikumu, Centru za hrvatski kao drugi strani jezik, gdje se hrvatski kao ini poučava i proučava od 1962. godine, a besplatan tečaj hrvatskog za azilante i tražitelje azila održava se od 2018. godine. Do sada smo imali oko 100 polaznika. Uistinu uživam u ovome poslu i na sajtu vlada uvijek ugodna i opuštena atmosfera i preko učenja jezika se svi povežemo. Moje ime Ashar Nogandus, moj nadimak je Omid, ja sam iz Irana. Moj materni jezik je perzijski ili farsi. Ja sam Said Ibrahim, ja sam iz Eritreja. Moje majka jezik je Tigrinja. Zovem se Nahija Hannun, ja sam iz Sirije. Moj jezik arapski. Ljubav. Bog i trg. Najdraže riječi u hrvatski je dragi, sve dragi. Tako, zato tako je meksička hrana. 100 ljudi, 100 čudi. Smiješnije riječi noga. U Siriji noga jela slatko. Civilarizacija. Iz ne na dženja. Za pozdrav u Hrvatskoj ljudi kažu jedan riječ, bok, ali u perzijski ne kažemo mi tako. Imamo dva riječa za bok i kad dolazimo negdje kažemo salam, kad idemo onda kažemo hodafes. Naprimjer u Hrvatske nje ima dvije slov, ali u moj jezik ima samo jedan slov. Ešk, muhabbat. Salam. Najdraže riječ arabskom isto kaže mama. Najdraža riječ mi je habibi, jer se odnosi na osobe koje su ti drage. Znači i prijatelju, i ljubavi, i dragi, i draga. A meni zvuči dobro i kao glazba. Da. Hrvatski jezik je za mene nije teško ili kao brzo. Brza i jako lijepo, ali lijepo. Slušam lijepo. Pjevati je lijepo kao slušam, da. Kad pišem zadaću, zato što učim na tečaj, onda kad ponovim to i kad pišem zadaću, onda bolje ide, bolje razumijem, bolje kužim. Pomože učiti hrvatski TV i razgovara s ljudima i muziku. Sve slušam muziku. 8. 4. 4, 5. 8. Ja bih se isto složila i rekla 8. Nadam se da učiti jezik brzo. Kao zbog život to postaje lakše.